bitno, mi moramo paziti na 10 igrača Hajduka. Hajduk nije jak pojedinačno, nego je jak kao momčad isto tako. I oni su pokazali puno utakmica koje su dobijali, da kad igraju kao momčad i kad je većina njihovih igrača u formi, da onda su opasni. Naravno da imaju dobre pojedince koje treba respektirati, no međutim, mi ćemo se koncentrirati naravno na njih, ali najviše na našu igru, kako ćemo mi stajati na terenu, kako ćemo se ponašati u početku, u sredini, na kraju utakmica, kako ćemo se ponašati bez obzira na bilo koji rezultat. Nećemo ništa mijenjati, nećemo gubiti glavu, bez obzira kako krene utakmica, mi ćemo igrati i dalje svoj nogomet i tražiti svoju igru, jer ovi igrači, bez obzira bilo kakav da je rezultat, oni su tek sad počeli de facto igrati pravi nogomet i šta god da se negativno desi, to ću ja uzeti na sebe pod svoju kapu, jer oni će i dalje igrati nogomet i ako ne prođu uspješno ovu sezonu, proći i neku drugu i puno će oni titula osvojiti zbog toga, ali imaju velike kvalitete, a isto tako i jako trener zbog toga. Ako nešto ne ide po dobru, neću zbog toga umrijeti, dalje ću mirno spavati i vodit ću momčad i dalje. Prema tome, nogomet će se igrati bez obzira na bilo koji rezultat i dalje. Dobro, ne smemo mi podcjenjivati Tudorovu mladost, ali ipak je on igrao u Juventusu, imao je velike trenere kao Capela, Lippi, Ancelotija. Znači, sigurno da on u svojoj karijeri je puno toga je naučio, jer dešavalo se u njegovoj karijeri isto sličnih situacija kao sad što se dešava u Hajduku, pa vjerojatno mu je možda ostalo nešto u sjećanju kako su reagirali ti veliki treneri koji su ga vodili. A što se tiče toga da li će on nešto promijeniti, pa ja vjerujem, ako su ljudi nadzornog odbora Hajduka njega doveli za trenera, ja sam uvjeren da su oni znali zbog čega ga dovodili. Sigurno da su očekivali ili očekuju neku promjenu na bolje, jer u razgovorima koje su vodili vjerojatno s njim prije nego što su ga stavili za trenera, mora da ih je uvjerio da može nešto promijeniti, jer ne vjerujem da bi neko mijenjao nekoga da bi stavio onoga za koga misle da ne bi mogao nešto mijenjati. Skinuli su mu kao teret s leđa, da ne mora osvojiti kup. Da li će mu to biti olakotna okolnost ili ne, to ne znam. Samo znam da je Tušo sa velikim nestrpljenjem htio biti prvi trener Hajduka. To nije sad od jučer, nego već duže vremena. On je vrlo ambiciozan, vrlo mlad. Sigurno da sve ono što je radio koji igrač će danas tražiti od svojih igrača, od igrača da ne radi. I vjerujem sam da, a to sam i njemu rekao prije jednog godinu dana, da ima sve kvalitete da bude veliki trener, jer igrao u velikim ekipama. Razgovarao sam s njim, ima jako dobra razmišljanja o nogometu i nema razloga da to ne uspije. Ne smijem mu sad uzeti za zlo, ako ne uzme kup, da krivicu njemu stavimo na leđa. On može biti najmanje kriv. Tu krivicu na sebe moraju uzeti neki drugi ljudi, ako dođe do toga. Više kad bi ja imao kristalnu kuglu, onda bi ja slušao pa bi sastavljao momčad kad bi mi rekli ko je najbolji, ko bi bio najbolji trener. To su teško odgovoriti na to pitanje.